Dobar vam dan, 18. sati. Pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što smo za danas izdvojili. Krvavi sukob u centru grada. Jedan muškarac preminuo, drugi ozlijeđen. Ministar Bačić obišao radove na Banovini. Odvjetnik Martin Šeri u vijestima za jedan o najmu gradskih stanova. U centru grada, kod križanja Vodnikove i Savske, noćas je došlo do krvavog sukoba dvojice muškaraca. Napadač je na kraju izvukao deblji kraj i preminuo, dok je napadnuti lakše ozlijeđen. Policija je objavila detalje. Zagrebačka policija oglasila se o smrti mladića na križanju Vodnikove i Savske ulice u Zagrebu. U razgovoru s očevicima policajci su doznali da su dvojica muškaraca prije dolaska policije trčala po cesti, te da je savladani muškarac drugog muškarca napao nožem i zadao mu ozljede. Budući da je bio agresivan i da se pokušao udaljiti s mjesta događaja, savladali su ga i potom pozvali policiju i hitnu medicinsku pomoć. Do dolaska policije uspjeli su ga savladati. Kada su stigli, policajci su preuzeli nadzor nad napadačem. Noćas je u širem centru grada Zagreba ubijen 30-godišnjak, upravo na raskršću koje se nalazi iza mene. Pitali smo naše sugrađane osjećaju li se sigurno u samoj metropoli. Noćas je ovdje došlo do ubojstva 30-godišnjaka, misliš li da je Zagreb siguran grad? Pa mislim da generalno je. Mislim da se događa, ovakve stvari se događaju i puno gore i puno češće u velikim gradovima, tako da mislim za sada je. Sada evo, ja imam takav dojem, osjećam se sigurno, meni je dobro. Da je Zagreb siguran grad? Da, apsolutno. Bez obzira na ubojstvo? Dešava se na 800.000 stanovnika, nato da se sve dešava. Osobno mišljenje, ali recimo da je tako, za mene. Ma mislim, to je jako loše u svakom slučaju, ne znam što bih rekao. Mislite li da je Zagreb siguran? Pa u odnosu na neke druge gradove je. Sve relativno što možemo. Osjećamo se sigurno kad idemo zajedno, a sad kad idemo same, onda to je nešto drugo. Pa da, nekako, možda po noći ne volim ići sama, tako da, ali ovako po danu se osjećam sigurno. Saborski zastupnik Domovinskog pokreta Davor Dretar na konferenciji za medije osvrnuo se na 102 hrvatska državljana koja se nalaze u zatvorima diljem Grčke. Podsjetimo, oni su uhićeni nakon nereda u kojima je smrtno stradao navijač Ajka. Dretar je prozvao premijera Plenkovića i njegove ministre. 5. rujna ponovno predsjednik vlade Plenković izjavljuje: koliko razumijem, istražni proces ide svome kraju. Poštovani gospodine Plenkoviću, ne razumijete vi očigledno puno toga, budući da ste to rekli 5. rujna, danas je eto gotovo sredina listopada. Obmanjujete javnost, tko zna iz kojih vaših osobnih ili osobno političkih interesa. 23. rujna, da nastavimo dalje, po europskom uhidbenom nalogu poslanom iz Atene, hrvatska policija uhitila je 9 hrvatskih državljana na području Republike Hrvatske. Za njih, slijedom europskog uhidbenog naloga i Zakona o međunarodnoj kaznenoj suradnji, Grčka traži izručenje. Za sada još nismo dobili odgovor hoće li ili neće ta devetorica biti izručena Grčkoj, no moramo se bojati, i to opravdano kada vidimo ovakvu frapantnu sporost hrvatske vlade i odgovornih osoba, da bi se i to moglo dogoditi. Da bi zbog nekog poltronstva, zbog neke usluge, bila ona unutar evropskih pučana ili kakve druge političke igranke, ti ljudi, ta devetorica, mogli biti izručeni Grčkoj, oprostite, da bi mogli biti izručeni Grčkoj, gdje će očigledno se samo pridružiti 102 hrvatskih državljana koji su već preko 2 mjeseca u pritvoru bez konkretnih dokaza, bez podizanja optužnice, i samo je pitanje koliko će dugo tamo ostati. Zato pozivam na odgovornost premijera vlade Andreja Plenkovića, ministra vanjskih poslova Gorana Grlića Radmana i sve ostale, ministra Malenicu jednako tako, naravno i ministra unutrašnjih poslova gospodina Božinovića. Što radite? Ima li Hrvatska i hrvatski državljani pravo da ih barem svojim glasom brane oni koji su ih i poslali da rade taj posao?
odgovorno tvrdim, hrvatska vlada zanemaruje prava 102 hrvatska državljana koji se nalaze u Grčkoj. Izmjene uvjeta za najam gradskih stanova, koje su na kraju ipak dobile zeleno svjetlo skupštinara na prošlotjednoj sjednici skupštine, podigle su puno prašine. Od toga da će se ljude doslovno izbacivati iz stanova ukoliko im naraste plaća ili pak prijeđe prag do kojega je najam gradskog stana moguć. Preko toga da će nekima rasti cijena najma sukladno visini prihoda, s obzirom da je u ugovore o najmu po novome ugrađen i dohodovni cenzus. Pa do toga da će se gradske stanove u najam davati imigrantima na uštrb Zagrepčana. No, odvjetnik Martin Šeri smatra da nitko ne bi trebao biti oštećen. Evo o čemu se radi, jer odvjetnika Šerija pozdravljam u studiju. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Što je dakle sporno u ovoj odredbi o odluci o najmu gradskih stanova? Je li barem normalno je zaključiti, barem tako jednostavno početi izbacivati ljude iz stanova kako si je to evo, ova gradska vlast nekako zamislila? Pa ja bi se samo ograničio na ono što piše u propisu i u odnosu na ono što je pisalo u prošlom propisu i situaciju koja je. I ako dopustite jedan mali kratki znači uvod problematike. Situacija kreće s time da je grad Zagreb stanove koji je vlasnik, odnosno koji su u imovini grada Zagreba, što je jako široki pojam, obuhvaća i stanove holdinga, primjerice ili GSKG-a, davu u najam nakon što je bio održan natječaj i nakon što je ljudima obećao. Ukoliko vi dobijete na natječaj stan, vi ćete imati taj stan u trajnom najmu praktički kroz ugovore koji se automatizmom obnavljaju i još ćete imati pravo prvokupa. Time su svi ti najmoprimci s povjerenjem u pravni poredak javili se na natječaj. Oni koji su dobili, dobili su stan uz popratni upravni akt. Znači, oni nisu dobili tek tako na natječaju. Nemaju samo ugovore, u smislu obvezno pravno. Oni imaju ispravu koja ima pravomoćnu snagu bilo koje sudske odluke. Tek nakon toga su useli u stan. Ti stanovi su tad bili goli zidovi. Ti ljudi su u prosjeku ulagali 15 do 20 tisuća eura tada, znači 100 do 150 tisuća kuna, da bi im sad grad nakon 5 godina počeo prijetiti da im to više ništa ne vrijedi i da ukoliko ne ispunjavaju kriterije nove odluke u smislu podzakonskog propisa, da će ovo što vi govorite navodno možda čak biti izbačeno. Dakle, koliko sam shvatila, to nema apsolutno veze sa tom prošlom odlukom i kosi se sa apsolutno svom logikom. Jer kako možete, kako možete određivati ili raditi promjene ako vi niste vlasnik? Grad Zagreb je donio novu odluku, znači koja je tek stupila na snagu objavljeno u službenom glasniku. Prije svega se mora razjasniti. Tom odlukom grad Zagreb navodi što će raditi sa stanovima koji ima u upravljanju. Ranije odluka je bila sasvim drugo. Stanovi u imovini grada Zagreba. Znači nešto što je već u nečijem zakupu, odnosno najmu, i to temeljem upravnog akta i upravnog ugovora, više ne može biti nešto s čime grad Zagreb trenutno upravlja. Znači, prvenstveno to ne mogu biti ti stanovi. Drugo, svi korisnici koji su stekli svoja prava, oni su istekli u upravnom postupku i kroz upravni postupak ih mogu zaštititi. To je, ja sam imao vrlo sličnu problematiku i ovdje iznosio kad se radilo roditeljima, odgojiteljima. Ali možete uzeti onaj najbanalniji primjer ili ljudima najbliži, građevinske dozvole. Kad vi jednom steknete građevinsku dozvolu, izgradite kuću, stan, šta god. Ako se promijeni primjerice propis, GUP, urbanistički plan, pa nećete vi rušiti kuću. Grad može to pričati, prijetiti, ali niko to neće dopustiti. Nemojte zaboraviti još nešto. Ako ste vi na temelju zakona, odnosno na temelju zakonom donijetog propisa u nekoj nekretnini, ko što jesu ti ljudi, plaćate redovito najam, ispunjavate vaše obveze i već ste stekli pravo da će vam se ugovor obnoviti. Znači, ono što možda ljudi ne znaju, ti ljudi imaju pojedinačne akte na ime i prezime kojima im je zajamčeno obnavljanje ugovora u slučaju da imaju uvjete i plus svi oni imaju pravo prvokupa. To grad Zagreb apsolutno zanemaruje u ovom trenutku, ali dobro. Vama ne može neko doći tek tako reći zašto van. Mora pokrenuti postupak ovrhe. Kako bi se sad evo najmoprimci trebali onda postaviti s obzirom na ta nova pravila, nove ugovore? Pa po meni apsolutno u skladu sa svojim pravima, koje im jamče da mogu biti apsolutno mirni. U slučaju da dobiju bilo kakav akt koji se kosi sa njihovim stečenim pravima, to je najjednostavnije rečeno stečenim pravima, podnijeti pravni lijek na taj konkretni akt. Znači,
Sama odluka, propis koji je sad izglasan i oko kojeg se diglo toliko buke, po meni nema osnova da te ljude uopće uznemiruje. Jer jednostavno ne utiče. Oni se nemaju zapravo razloga sad brinuti. Pa, apsolutno nemaju. Oni se mogu brinuti od toga što se neke stvari iznose, možda se stvara ponovno neka atmosfera linča i tako redom, jer se pokušava prikazati, koliko sam ja shvatio, da su to ljudi koji nešto iskorištavaju. Ali ako vi uzmete u obzir da njima prosjek 300 eura stan, a da su oni uložili 20.000 eura prije 5 godina, vi ćete doći do prosječne zakupnine od 500-600 eura svakog od njih. Ako imamo u vidu koji su to stanovi, gdje su izgrađeni i tako redom, to je čak trenutno više nego tržišna cijena. Zašto onda to sad gradska vlast radi? Je li to zbog manjka gradskih stanova? Ja sam vam i ranije rekao, ja stvarno ne znam zašto gradska vlast nešto radi, niti me to interesira, jer smatram da to ulazi u područje politike. Ja vam samo mogu reći pravno gledišta iz činjenica onog što je trenutno propisano, a i onoga što sam pravni poredak nalaže, to je zaštita stečenih prava, zabrana retroaktivnosti, zabrana izmjenene pravomoćni upravni akata, pogotovo nakon što je protekla godina dana. Tako da, činjenica je, ljudi se ne moraju brinuti, postoji pravni poredak, postoje prava koje su stekli i apsolutno se u to mogu pouzdati. Jedino što je sporno po meni kod nove odluke je nešto sasvim drugo. Ne ljudi koji su već stekli prava. Jedino što se može kositi sa postojećim, a što ne mogu decidirano tvrditi u ovom trenutku, je u prijelaznim i završnim odredbama je određeno da će se konačna lista koja je ranije postojala na neki način izbrisati i da će se sastaviti nekad nova temeljem nove odluke. S obzirom da je protekao rok ne samo od jedne godine, nego i od dvije najmanje, od kad je zadnja lista napravljena, vi ne možete poništiti tu listu, odnosno izbrisati, ukoliko bi sudovi smatrali da se radi o upravnom aktu. Ja nisam sad siguran da bi to bio smatrana sama lista neki akt, ali to je jedino sporno. Ali to se onako ne odnosi na ljude koji su već stekli temeljem liste. I ono što je najspornije, kažem, ali na to vam ne mogu dati odgovor, koja je to imovina, odnosno koji su to stanovi koje grad ima na upravljanje, koje namjerava sad temeljem ove odluke dati. Ali sigurno grad ima valjda još stanova povrh. Ovi koji su već u najmu, jer ovi više nisu na njihovo upravljanje. To se zapravo možda dobro nadovezuje na moje sljedeće pitanje. Smatrate li da se možda tu sad radi o nekom svojevrsnom linču? Podsjećamo i na situaciju roditelja odgojitelja. Ovo je isto određena skupina ljudi da se gradska vlast odlučila usmjeriti. Je li to možda neka vrsta linča sad prema toj određenoj skupini? Ma, ja uistinu kažem, kad god izađem iz domene prava, ja mogu samo nagađati, što je jako nezahvalno. Doduše, sad možemo to sagledati, jer se radi o nespretnosti. Imali smo neki dan situaciju da je sam gradonačelnik iznosio neke podatke o imovini, osobne podatke naravi, ili pa možda to nespretnost, ne znam što. Ma što da me zanima, kako komentirate tu činjenicu da komentiranje primanja pojedinih kućanstva, otkud njemu uopće? Ja evo iskreno kažem, ne znam, ali zato kažem, jesu li razlozi nesnalazljivosti ili su možda razlozi toga što postoji imovina koju mi ne znamo. Znači, kao što rekao, nova odluka dopušta da grad Zagreb daje u najam po vrlo sličnom modelu kako ste ranije dali nekretnine, odnosno stanovi u vlasništvu grada Zagreba, da sad daje svu imovinu koju ima na upravljanje. Znači, ovo otvara mogućnost da će grad Zagreb možda uzeti u najam neke ove nekretnine koje će davati u podnajam ili će možda biti deal sa državom. Znači, to su sve stvari koje mi u biti ne znamo u ovom trenutku, jer nemamo uopće novi natječaj, nova pravila igre i tako redom i nemamo objekte koji bi se davali u najam, odnosno konkretne nekretnine. Ono što je bitno je da nova odluka ni na koji način ne može utjecati na ljude koji su svoje pravo stekli, a to je pravo na najam stana temeljem pravomoćnog upravnog akta, pojedinačnog na ime i prezime. Istim je utvrđeno objekt, nekretnina u najmu, istim je utvrđeno visina zakupnine, istim je utvrđeno produljivanje u nedogled. Znači, to su biti najbliže nekadašnjim zaštićenim najmoprimcima, a ex lege, znači po samom propisu koji je bio na snazi u trenutku stjecanja prava na najam, pojedinačnim upravnim aktom su dobili i pravo prvokupa tih stanova. Znači, ako grad Zagreb ikad odluči prodati te stanove, to su osobe koje imaju pravo prvokupa, po sili zakona su ga stekli i bilo kakve izmjene odluke na to ne može više utjecati jer je to već ad acta. Mislim, čisto ovako iz stava građanina, ako gradska vlast toliko često mijenja određene ugovore, krši čak i vlastita obećanja, kako uopće možemo vjerovati, eto, gradskoj vlasti za razliku od možda neke bivše?
kao što rekao ranije, neću ulaziti ništa van crta, što je meni crvena crta prava, ali mogu reći sljedeće, što Ustavni sud kaže o jednoj drugoj situaciji kada je primjerice isto država, ali realno grad Zagreb je također sastavni dio države, u propisu za javne službenike određivanje plaća stalno mijenjala. Uh-huh. Ustavni sud je decidirano, znači pravno shvaćanje kad bilo koja državna vlast ili bilo koja javno pravna tijela stalno mijenjaju nešto, uh-huh, da se radi o grubom narušavanju pravnog poretka i vladavine prava. Uh-huh. Jer pravni propis i pravni poredak zahtijeva pravnu sigurnost. U smislu temelji pravne države. Predvidljivost, upravo to. Znači, norme moraju biti predvidljive građanima. One se ne mogu mijenjati preko noći. One ne ovisi o tome ko obnaša gradsku vlast. Uh-huh. Tako da i ovdje mogu reći trenutni obnašatelji gradske vlasti, jer gradska vlast su samo građani, nitko drugi, trenutni obnašatelji dužnosti u biti, u istinu već duže vrijeme na zaprepaštenje svi nas pravnika stalno mijenjaju, odnosno nastoje promijeniti same osnove prava. Znači, nastoje zanemariti postojanje načela zabranjene retroaktivnosti, načelo vremenskog važenja propisa, načelo pravomoćnosti, donose neke akte koji su apsolutno neshvatljivi. Primjerice, odluka o najmu stanova grada Zagreba nije od jučer, ona je bila i više od 20 i 30 godina na snazi. Određene su manje izmjene. Također su i neke druge odluke bile u pitanju. I odjednom se dolazi pravno do toga da se ne radi uobičajena izmjena, nego odjednom se te odluke u cijelosti stavljaju van snage i stvara neki novi hibrid koji bi na neki način mogao, kao i svaki za sve drugo, urediti tek novo nastalost činjenice, kojim se nastoji kroz tu hibridnost usvojiti i prisvojiti ono što je već uređeno. Tako da to uistinu cjelokupno pravni poredak ugrožava, ali ne bi ulazio zašto to radi gradska vlast ili radi. Samo kažem, mogu evo podsjetiti na stajalište koje je Ustavni sud Republike Hrvatske iznio odlučujući o vrlo sličnoj problematici gdje se plaće javnih službenika nastojale stalno, namještenika i državnih službenika nastojale stalno smanjivati, povećavati, pa su bile konstantne neke promjene. I Ustavni sud je po službenoj dužnosti reagirao i zatražio da se tako postupanje, s takvim postupanjem prestaje. Jer se u biti narušava pravna sigurnost. Vi osobno evo sad radite po tom pitanju. Javljaju li vam se korisnici stanova? A ja sam osobno iznimno zabrinut jer dijelim tu zabrinutost svojih u biti stranaka koje su mi se po tom pitanju javile i u biti pokušavam na neki način racionalno sagledati što se događa. I moramo biti iskren da kad pročitam propis, on je meni sasvim jasan i sve je čisto. Kada slušam razna tumačenja od gradskih službenika, onda se zapitam što oni to čitaju, kako to oni misle uopće izvesti. Tako da za sada poduzimamo već odgovarajuće pravne korake. Naime, radi se o tome da dobar dio osoba koji su mi se obratile je već zatražilo produljenje po pravomoćnom aktu koji već imaju. Znači, njihovo produljenje je samo deklaratorne naravi. Oni već imaju produljeno i bez novog ugovora. Međutim, grad Zagreb već mjesecima zavlači. Zašto se to toliko čeka i zašto to traje, ne znamo. Tako da u tom smjeru poduzimamo prve korake, pa ćemo vidjeti kako će to ići dalje. Ali u svakom slučaju, htio bih još jednom podcrtati, sam propis, znači odluka nova, kao podzakonski akt, ne može utjecati na nešto što su ljudi stekli u pojedinačnom postupku i predstavničko tijelo niti im je dalo pravo, niti im to može oduzeti, nego samo u pojedinom postupku. Dovoljno jasna poruka. Hvala vam najljepše na gostu. Hvala vama. Ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Branko Bačić obišao je gradilišta na sisačkom području kako bi se upoznao s tijekom obnove. Izrazio je zadovoljstvo radom na obnovi i revitalizaciji života na području stradalom od potresa. Kvalitetno provodimo sve projekte, ne samo obnove, već i revitalizacije Banovine. Nakon evo, tri godine od petrinjskog potresa, dobro je da počinjemo razmišljati sve više o životu nakon obnove. Jer nije samo potrebno obnoviti kuće, potrebno je naći načina kako bi ljudi tu mogli živjeti, kako bi mladi ljudi ostajali i kako bi se, kao što je sam župan rekao, vrijedilo i isplatilo živjeti na području Sisačko-moslavačke županije. Podsjetimo, nedavno je s predstavnicima Europske komisije analizirana realizacija projekata koji se financiraju iz Fonda solidarnosti. Ministar je rekao
kako je realizacija 319 milijuna eura odobrenih sredstava za sanaciju objekata javne namjene i komunalne infrastrukture jedan od najuspjelijih projekata Europske komisije. Također je najavio da će svi projekti koji su u tijeku biti završeni na proljeće iduće godine. Nije nam samo bio cilj vratiti objekte, zgrade na razinu koja je bila u trenutku potresa, nego napraviti jedan novi iskorak, novu dodanu vrijednost. A kao što ste vidjeli, pored ova 3 milijuna eura, otprilike koliko će koštati sa PDV-om konstrukcijska obnova ove zdravstvene ustanove, ovdje je novi plan da sa novih 13 milijuna eura uđe se u nove objekte koji će praktično predstavljati veliku dodanu vrijednost ne samo za Sisak, nego za cijelu Sisačko-moslavačku županiju. U Glini je najavio završetak 8 više stambenih zgrada te veći broj zamjenskih kuća. Također naglasio je da je dobro krenula i samo obnova. Odgovorio je i na pitanje kad će stanovnici Gline, koji to još nemaju, dobiti pitku vodu koju im trenutno donose vatrogasci. Mogu poslati poruku da i gradonačelniku, a i svim našim sugrađanima na području grada Gline kojima je ta voda nužna, da ćemo i mi nastaviti to financirati dok se ne riješi trajno, statusno problem njihove vodoopskrbe. Stevo Culej i Mate Rupić, autori knjige Sjeme zla, koja progovara o stravičnim događajima u Borovu selu prije 32 godine, danas su u domu specijalne policije dobili veliku zlatnu plaketu koju pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja tradicionalno dodjeljuje Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. Ove godine Stevo Culej već 3 desetljeća traži istinu za zločin u Borovu selu kad su 2. svibnja 1991. četnici ubili 12 hrvatskih redarstvenika, a među njima je bio i njegov brat. On i suborac mu, također dragovoljac Domovinskog rata, Mate Rupić, udružili su snage te zajedno napisali knjigu Sjeme zla, koja je u Domu specijalne policije proglašena najboljom knjigom na temu Domovinskog rata ove godine. Kako to znači? Moram reći da sam počašćen, jer ali najveća mi je nagrada to da mogu sam sebi reći da sam završio još jednu zadaću, da sam knjigu napravio, da znači žrtva i sudbina 12-orice redarstvenika ne bude nikad zaboravljena i da se vidi jedna sinteza zločina koja se provodila 90. godina nad hrvatskim narodom, braniteljima, policajcima i svim drugima. Osim što je Mate Rupić dragovoljac Domovinskog rata te su autor knjige Sjeme zla, on je ujedno i pomoćnik ravnatelja Hrvatskog memorijalno-dokumentacijskog centra, važne institucije koja promiče istinu o Domovinskom ratu. Kad je gospodin Culej došao do mene da mi ponudim da napravim knjigu, shvatio da to izazov. Jedan događaj koji se zapravo dogodio u roku 4 sata, i napisati knjigu o njemu nije baš jednostavno. A drugi problem je nedostatak arhivskih izvora. Nažalost, gradivo ni MUP-a, ni Hrvatske vojske jednostavno nije dostupno istraživačima. Veliku zlatnu plaketu bili smo prvi kad je trebalo, pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja tradicionalno je dodijelila Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. Ovaj put, kako rekao smo, za najbolju knjigu na temu Domovinskog rata. Knjiga Sjeme zla je naprosto priručnik. Dakle, priručnik za škole, za ljude koji možda nisu sudjelovali u Hrvatskom domovinskom ratu, da vide i da kroz dokumente, kroz fotografije, kroz priče sudionika samih tih događaja, da osjete ono svo zlo, i sav ponos koji su hrvatski branitelji doživjeli. Kolika je patnja Culeja, dobro zna njegova obitelj, ali i šira javnost, jer je u zadnjih 10 godina Culej imao mnogo medijskih nastupa na temu pokolja u Borovu selu, a na spomenutoj dodjeli nagrada potporu mu je dao i počasni predsjednik Udruge specijalne policije iz Domovinskog rata Josip Klem. Žalosti da ni grad Zagreb, ali ni hrvatska država, odnosno resorno Ministarstvo kulture, ne prepoznaju važnosti ovakvih knjiga, pa evo knjiga objavljena u vlastitoj nakladi Steve Culeja. Nije se 2. svibanj obilježavao na ovakav način kao što je to danas. I tad granice što se tiče obilježavanja je pokrenio gospodin Culej.
danas vidimo nakon 2005. godine, ne da su naših 12 redarstvenika to zaslužili, nego, nažalost, mali čovjek je pokrenuo sve to. Možda bi to bila samo jedna od, nažalost, tragedija stradanja hrvatskog vojnika, hrvatskih policajaca. Da gospodin Stiv nije preuzeo inicijativu i da nije napravio u organizacijskom dijelu ono što se događa danas. U domu specijalne policije posjetitelji su imali prigodu razgledati i potresnu izložbu s nazivom Zločin u Borovu selu, te pogledati dokumentarni film o zločinima nad 12-oricom poginulih hrvatskih redarstvenika, također film autora Steve Culeja. Počelo otvaranje vatre. Puno dobrih vijesti za učenike i studente iz Zagrebačke županije. O čemu se točno radi, doznajte u nastavku. Zagrebačka županija raspisala je natječaj za dodjelu stipendija za tekuću školsku i akademsku godinu za učenike i studente s prebivalištem na području Zagrebačke županije. Natječaj je otvoren do 18. listopada. U ovoj školskoj godini županija će dodijeliti 75 novih stipendija i to 45 za učenike te 30 za studente. Za 75 novih stipendista te za stare stipendiste koji su zadovoljili uvjete za nastavak financiranja u novoj školskoj i akademskoj godini, županija je osigurala nešto više od 271.000 eura. 30 učeničkih zadruga pokazalo je umijeće izrade ukrasnih i uporabnih predmeta, prirodne kozmetike, keramičkih ukrasa i nakita kao i prehrambenih proizvoda. Na 10. danu učeničkih zadruga Zagrebačke županije koji je obilježen u Ivanićgradu. Zamjenik župana Ervin Kolarec istaknuo je kako kroz zadrugarstvo djeca stječu dodatna znanja i vještine koje će im itekako biti korisne u budućnosti, bez obzira na to koje zanimanje odabrali i zato njihovu kreativnost valja poduprijeti. I istaknuvši kako je u sve izložene rukotvorine i proizvode trebalo uložiti mnogo spretnosti i umijeća, te dodavši da je županija samo u ovoj godini za zadrugarstvo osigurala nešto više od 17.000 eura. Povodom Dana grada Zaprešića, Hrvatsko planinarsko društvo Zaprešić organizira tradicionalni pohod do Limbuša koji će se održati ove nedjelje 15. listopada. Na pohod pozivaju sve građane koji vole šetnju i prirodu bez obzira na dob. Dužinu staze, navode iz kluba, odredit će prema vremenskim uvjetima i sastavu sudionika. Planirano je oko 1,5 do 2 sata ophodnje do skloništa Limbuš, planiranog odmorišta gdje će se druženje nastaviti uz planinarski doručak. Okupljanje je od 8.30 do 9 sati na ulazu u Nove Dvore. U 9 sati počinje ophodnja. Iz kluba pozivaju sve da im se pridruže u veseloj ophodnji. I još vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će biti sunčano uz uglavnom slab vjetar. Temperatura zraka od 23 do 25 Celzijevih stupnjeva, nešto niža tijekom večeri i noći. Iako će i dalje biti iznad prosječno toplo za ovaj dio godine, na području cijele zemlje nastavlja se razdoblje povoljnih biometeoroloških prilika. Pogledajmo još i prognozu za četvrtak. U Zagrebu pretežno sunčano i iznad prosječno toplo. Ujutro mjestimica magla, prije podne će zapuhati umjeren jugozapadni i zapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura je između 10 i 13 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna oko 26 celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji pretežno sunčano i iznad prosječno toplo. Ujutro mjestimica magla, većinom u kopnenim krajevima. Na sjevernom Jadranu i dijelu Gorskog kotara povremeno umjerena i povećana naoblaka uz mogućnost za lokalno vrlo malo kiše. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, na moru jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od 8 do 13 na Jadranu između 15 i 20 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna od 23 do 28 celzijevih stupnjeva.
Atmosferske prilike neće se bitnije promijeniti u odnosu na prethodne dane, te će biometeorološke prilike na području cijele zemlje i dalje biti povoljne. Mjestimična jutarnja magla može kratkotrajno nepovoljno djelovati na zdravstveno stanje kroničnih, plućnih i srčanih bolesnika, no stabilno i sunčano vrijeme tijekom dana, uz mogućnost boravka na otvorenom, odagnat će navedene tegobe i pozitivno djelovati na koncentraciju i radni elan. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Stoga ostanite i dalje uz naš program, a mi vam želimo ugodan ostatak dana. Doviđenja.